Kamere Baby Bonusa ekskluzivno su proteklog tjedna zavirile na snimanje nove DM-ove kampanje Lijepa ako to želim. Naime, tijekom travnja DM svojim klijenticama priprema iznenađenja na policama dekorativne kozmetike. A kako su u kampanju uključene 4 različite generacije žena, od kojih su 2 majke, naravno da su skupa s nama pokušale doznati trikove uljepšavanja. A moja kozmetička torbica je dosta oskudna. Imam kremu, puder tekući i maskaru. U torbici trebam imati maskaru, korektor, puder u prahu i sjajlo. To je vrh moje šminke. Kod podočnjaka je bitno da ih pokrijemo, znači, sa jačim korektorom, zbog toga što je podočnjak ispod očiju većinom tamnije boje. Kad nanosimo korektor na podočnjake, pogledaj gore, nanosimo ga lagano u trokutić, što znači to je ovo. Nakon što smo ga nanijeli, trebamo ga fiksirati puderom u prahu, što je jako bitno, zbog toga što na taj način ćemo izbjeći borice, to jest da korektor uđe u bore ispod očiju. Kod rumenila uvijek biramo boje koje su vrlo jake, znači ili jako naranđaste ili jako pink, zbog toga što te boje osvježuju lice. Kad ga nanosimo, lagano se nasmiješimo i nanosimo ga od vrha jagodice lagano prema sljepoočnici. Oči nije potrebno previše mazati, dapače uz uvijač za trepavice te dobru maskaru, oči same po sebi dobivaju novu dimenziju. Ako vam se recimo ne da puno igrati sa šminkom na očima, uvijek je dobro koristiti ruževe koji su jači, intenzivniji u pigmentu, jer na taj način opet dodatno možemo osvježiti lice. Ako i vi želite sudjelovati u kampanji Lijepa ako to želim, posjetite DM-ovu Facebook stranicu. Osim mnoštva iznenađenja, možete se i prijaviti te postati model na Green City reviji, koja će se u sklopu istoimene eko akcije održati u svibnju.